Bila je to prva i posljednja sjednica Gospodarsko-socijalnog vijeća Brodsko-posavske županije u ovoj godini. Nisu se sastajali, kaže dosadašnji predsjednik Mato Stanković, zbog tehničkih problema. Ipak pratili su, ističe, najvažnije gospodarske aktualnosti. Mi smo imali, pogotovo za naše građane, tu smo raspravljali o poboljšanju zraka u Slavonskom Brodu, tu smo davali inicijative i za na GSV na državnoj razini je imao svoju sjednicu gdje sam bio i osobno prisutan i bio je župan naš i tu smo donijeli zaključke, pritiskali smo sa svih strana i evo, nadam se da je konačno to krenulo, razrješavanje tog problema. To je bilo najvažnije. Pa je pred njima i novi plan rada u sljedećoj godini. I novo vodstvo. Jednoglasno je za novoga predsjednika GSV-a izabran Stjepan Bošnjaković, zamjenik župana. Stanković je pak izabran za potpredsjednika i to ispred sindikata, a u ime poslodavaca za potpredsjednicu je izabrana Ankica Vidaković. Vijeće je u nastavku raspravljalo i o prijedlogu županijskog proračuna za 2019. teškog rekordnih 832 milijuna kuna, što je za gotovo 12% više nego u ovoj godini. Povećanje proračuna uvelike je uzrokovano projektima koji se financiraju iz EU i državnih fondova. Tu su sada planirani svi projekti koji se provode ili su u tijeku pripreme, evo posebno su iskočili po indeksu porasta razvoja u gospodarstvu i poljoprivredi, to je posljedica projekata koji su započeli u poljoprivredi, to 5 puta veće povećanje zbog projekta navodnjavanja Orubica za koju se planira 15,5 milijuna kuna financirati u sljedećoj godini. Isto tako u gospodarstvu pripremamo neke projekte, neki su u tijeku, a financiraju se i u 2019. godini. Predloženi proračun podržali su i sindikati i poslodavci. Sa sindikalne strane mi smo zadovoljni da je došlo do povećanja županijskog proračuna. Nadamo se da će se naći mjesta i upravo za radnike, znači i za socijalne potrebe radnika koji ostaju bez posla i da će u tom dijelu županija biti izdašnija i da će pomoći prebrođavanju tih teškoća koje radnici se susreću kada ostanu bez posla. Darko Maras predložio je potpisivanje novoga sporazuma o predstavništvu sindikalnih središnjica u GSV-u, no Mato Stanković i tajnik vijeća Tomislav Delač zaključili su kako je to nepotrebno prije nego taj isti dokument bude potpisan i na nacionalnoj razini.